večer u Otvorenom. Kakav je život na Banovini više od mjesec dana nakon razornog potresa? Hoće li ovoga tjedna Sabor usvojiti izmjene zakona o obnovi kako bi radovi mogli uzeti maha? Inicijativa građana Petrinjsko proljeće poručuje sve ide presporo, ljudi nemaju potrebne informacije. Postoji li plan rušenja? Kad će se očistiti ulice? Koliko dugo će stanovnici Banovine živjeti u kontejnerima? Prijeti li novi egzodus? Naši gosti večeras. Darko Horvat, ministar prostornog uređenja i graditeljstva. Dobro večer. Dariko Dumbović, gradonačelnik Petrinje. Dobro večer. Josip Atalić, koordinator pri Hrvatskom centru za potresno inženjerstvo. Dobro večer. Daniel Berdajs, nezavisni kandidat za župana Sisačko-moslavačke županije. Dobro večer. I Silvija Popović, inicijativa građana Petrinjsko proljeće. Dobro večer. A najnovije vijesti sa stradaloga područja sažele Silvana Skočajić. Ovako nestaje godinama nekorištena robna kuća u Petrinji. Devastirana stoji još od Domovinskog rata, pa bi sada nakon potresa i taj dio grada mogao dobiti novu priliku. Dakako da smo sretni da se ona ovakva makne i da tu krene sa izgradnjom jednog novog trgovinskog centra gdje bi naši gospodarstvenici, privatnici imali svoj poslovni prostor i gdje bi, ja se nadam, jednog dana bio centar života našeg grada Petrinje. Iako tlo još podrhtava, njihova borba za normalan život se nastavlja. Ovdje su ljudi dosta čvrsti, dosta jaki. Ovdje je uvijek život bio težak i tvrd i preživjet ćemo mi i ovo. Nijedna muka do vijeka, ići će polako, ali preživjet ćemo. I u Glini neke obitelji gube strpljenje. Teško se naviknuti na život pokraj kuće, pokraj doma koji više ne postoji, a zamjenski prostor je premalen. Ja i supruga i troje male djece živimo unutri bez sanitarnog čvora. I nemamo se di kupati, ništa. Čekaju statičare da ih ponovo obiđu. Doći pregledati ponovo, pošto bi se to trebalo rušiti. A oni kažu da je to privremeno, a sve je uništeno. Sad ja ne znam više kome da se obratim. A ja bih zamolio najviše da se dođe ta mobilna kućica, da imam di sa djecom biti sa malom bebom. Iz sličnih razloga građanska inicijativa Petrinjsko proljeće uputila je otvoreno pismo lokalnim i državnim vlastima. Pa naravno da smo nezadovoljni. Bili bi svi nezadovoljni da živite u ovakvim uvjetima mjesec dana od te strašne katastrofe koja nas je sve pogodila. Iz razloga što život ide dalje, život se mora nastaviti, no međutim u ovim uvjetima to nije normalno. Prije svega žele bolju komunikaciju i više informacije o tome što se radi. Mi nemamo apsolutno nikakva saznanja o tome što se događa u gradu, o tome što je plan lokalne vlasti, županijske, državne vlasti, koji su prioriteti za rušenje, hoće li se ti opasni objekti rušiti i kada će se rušiti, odnosno sanirati. Znamo da puno toga ovisi o zakonu koji se treba donesti, ali onaj primarni dio, znači to je osigurati sigurnost građana, je također znači nešto što mi uopće ne znamo kada će se dogoditi u ovome gradu. Crvenom križu pak stiglo je više od 3000 zahtjeva za jednokratnu pomoć. Još je 17 dana do kraja roka pa će broj podnesenih zahtjeva sigurno biti veći. A ljudi su u zahtjevu označavali i označavat će kako žele da im se to isplati. Žele li putem tekućeg računa, na zaštićeni račun ili ako žele putem pošte. Dakle, to su opcije koje su im ponuđene i oni samo zaokruže. Veću transparentnost u trošenju prikupljenih donacija traže Mostovci. Da Vlada Republike Hrvatske, Crveni križ, gradovi, općine transparentno izlože koje su donacije sjele na njihove žiroračune, koliko donacija, gdje završavaju i po kojem redoslijedu će biti raspoređene. Traže i brže djelovanje kada je riječ o obnovi. Mi nećemo čekati kao što se dogodilo u Zagrebu, jer mi nemamo vremena. Ljudi se iseljavaju, iselilo se do sad preko 6000 ljudi iz Banovine nakon zemljotresa i to je katastrofa. Nikad se više ta djeca neće vratiti ako se obnova ne napravi sad. Premijer pak za usporavanje obnove krivi oporbu i podsjeća da je zbog rušenja kvoruma u sabornici prošlog petka bilo nemoguće izglasati niz zakona. Odgađam glasovanje. I upravo u takvoj atmosferi nisu izglasali prošloga tjedna niti isključivi gospodarski pojas za koji se navodno zalažu, nisu izglasali nacionalnu razvojnu strategiju, nisu izglasali izmjene zakona o obnovi zajedno sa ostalim zastupnicima oporbe. Najavljuje da će u četvrtak na sjednici vlade donijeti odluku od nastavku gradnje autoceste prema Sisku. Novac bi osigurao HAC. Mi bismo na taj način sa 380 milijuna kuna u sljedeće 2 godine gotovo naslonili Sisak na Zagreb.
A to je onda sjajna poruka Banovini, to je sjajna poruka mladim obiteljima, to je sjajna poruka gospodarstvu, povezanosti, praktički dnevnoj mobilnosti koja je onda, pa evo, pristojne, normalne, decentne vožnje, niti 30 minuta od Zagreba. Gotovo. To je to, nema ni kapi. A u Sisku su danas sretni bili svi oni koji su dobili drugu dozu cjepiva protiv COVID-a. Sretno se osjećam da smo to uspjeli, da je bilo cjepiva, da smo to sada riješili. A za sad se dobro osjećamo. I sretni smo što je cjepivo i što možemo živjeti normalnije. Čini mi se da su ovoj županiji ljudi usprkos situacije koja ih je zatekla jako dobro pridržavaju mjera, tako da nemamo eksploziju. Drugom dozom procijepljeno je 800 ljudi. Za sve njih to je jedna briga manje jer pred njima je još dug put do mirnog života u obnovljenim kućama. Koji su glavni problemi obnove područja Banovine? To je pitanje Facebook stranice Otvorenog. Ako komentirajte, možda upravo vaš komentar objavimo nešto kasnije u emisiji. Gospođo Popović, organizirali ste se u građansku inicijativu. Čime ste nezadovoljni, što vas muči? Hvala vam na pitanju. Nezadovoljni smo prvenstveno komunikacijom gradskih vlasti prema običnom građaninu Petrinje. Kao što je u prilogu rečeno, apsolutno ne znamo što se događa, kad se gradi, zašto se gradi, a kamoli da znamo početak gradnje i završetak gradnje. Evo vam jedan primjer. Petrinjka se ruši. Jedni poduzetnici koji također imaju troje obitelji koje trebaju prehraniti nisu službeno obaviješteni o evakuaciji. Znači, čuli su da će se Petrinjka rušiti i nakon toga su se evakuirali. Prijavili su se za kontejner na odgovor kad će dobiti taj privremeni smještaj da mogu nastaviti, ne zna se. Jučer sam išla prijaviti dimnjak, ja sam jedna od mnogih Petrinjaca. Kad će se dobiti dimnjaci, ne zna se. Puno je toga, ne zna se, a prema nama, građanima Petrinje, nije apsolutno iskomunicirano koji su prioriteti i kako se radi. Ja se zahvaljam gospodinu Dumboviću da diže poduzetnički centar, ali mi nemamo crno na bijelo kad ljudi mogu početi raditi. Petrinja je onako bila vrlo siromašan grad prije ovoga. Mi si ne možemo apsolutno dopustiti nikakvo čekanje. Trebamo početak, kraj konkretno. I zato kao inicijativa Petrinsko proljeće, mi smo odmah u otvorenom pismu predložili mjesečni plan koji se treba onda podijeliti u tjedni plan sa izvješćima. Šta se radi? Tko radi? Koja su financijska sredstva uložena? Koje su to firme koje će obavljati taj posao? Donacije su jedna jako teška druga priča. Mi čujemo najčešće iz medija da je, na primjer, Porsche donirao neki novac. Nakon toga ta priča nestane. Gdje se dijeli? Kako se dijeli? Poznata priča o livanskom siru. Livno je osiguralo jako puno građevinskog materijala, a ne samo livanskog sira. Nigdje građani Petrinje nisu službeno obaviješteni po šta mogu doći, koje su im prava. Osobno, kad sam išla po madrac, jer smo spavali u kamp kućici, koji je bio pljesniv, kad sam došla na poznatu ciglanu, rečeno mi je da nema ovdje madraca za mene, osim ako nemam potvrdu od ministra. Dobro, idemo redom. Gospodine Dumboviću, ovo je bila pitanje za gradsku vlast, da se nemaju ljudi dovoljno informacija. Kakav je vaš odgovor? Pa meni je drago što je otvoreno ovako, dosta otvoreno prema Petrinjcima i što se tri Petrinjca i Petrinjka nađu u jednom otvorenom, što se sigurno nismo našli svi skupa u zadnjih 10 godina. I znači da je tema vrlo aktualna i izuzetno važna. I ja kao gradonačelnik mogu samo reći da sve institucije u državi Hrvatskoj, uključujući od volontera pa do vatrogasaca, da ne nabrajam, vojsku, policiju, gorsku službu spašavanja, od predsjednika vlade, države, ministara, svi su došli u Petrinju. I u Petrinji je bila jedna navala humanosti, ljudskosti i svega onoga što se u epicentru Petrinje potresa događalo i sve je manje više bilo uništeno i potrešeno. Prvi val je prošao u kojem smo jednostavno imali improvizaciju. I danas slušati ovakve priče koje nikako ne stoje kad je u pitanju komunikacija, gdje sam ja prvi 7 dana imao komunikaciju samo u Petrinjskom parku, jer ni jedna institucija nije bila cijela. Dobro, sada govorimo o aktualnom trenutku. Jasno, govorimo o trenutku u kojem moramo dati odgovor. Nakon 7 dana pojavio se Petrinjski radio i svaki dan uživo
po 10 minuta idem i dajem izvješće svim građanima s kim sam bio, šta sam radio, koga sam primio i koji su sljedeći zadaci. Znači, mi smo i ja kao gradonačelnik odmah sam dao do znanja. Ali gospođo Popović je dala konkretne primjedbe, informacije, Petrinjka primjerice. Sto puta sam rekao informacija, komunikacija, realizacija. I to je bio cilj od prvog trenutka gdje sam i sa glavnim stožerom, bez razlike, možda koncepcijski nekako. Dobro, jeste dali ove informacije koje je tražila sada gospođa Popović? Jasno stvar da smo dali informacije. Mislim da su bile objavljene? Informacije na portalu. Ne slažem se, apsolutno se ne slažem, gradonačelniče. To što vi objavite na svom Facebook profilu i rad za naš grad i na stranicama grada Petrinje, kako da jedan umirovljenik zna tu informaciju? Kako da ljudi u zabačenim selima znaju tu informaciju? A kamoli, to nismo ni spomenuli, o komunikaciji i moralnoj podršci naroda u Petrinji. Nijedan put niste istupili kao lider i niste podržali Petrince i sve okolne sela. A svi ljudi koji danas slušaju mene, a znaju vrlo dobro da sam u svakom selu bio najmanje po 3-4 puta. Iskomunicirao sve jednog predsjednika vijeća mjesnih odbora, riješili problem da na Banovini imamo dva ključna mjesta gdje smo napravili tako rekući male općine, kombije, hrana za stoku, hrana za ljude. Zato što sam danas osobno razgovarala sa bivšim specijalcem koji su napravili svoj vojni plan, ovo što ste vi kasnije preuzeli. Na Facebooku samo u toplim sobama i kad pogledam vas koliko ima na 150 u toj grupi, to je grupa koja možda vas 5-6 uopšte u crvenom. Znači, gledali ste samo iz privilegiranog i povlaštenog položaja. Gospodine Dumbović, ja vas moram spriječiti. Prva sam, zajedno, sa drugim volonterima, sve donacije koje su došle privatno k meni po selima. I svaka druga reč je bila napad na mene kao gradonačelnika. I ako ste mislili da ćete s menom na takav način komunicirati sa gradonačelnikom preko Facebooka, a ja sam na svom Facebooku dao prirodne, normalne, ljudske informacije koje su bili dnevna potreba i život. Možda samo pitanje, gospodine Dumbović, što mislite o toj ideji da se napravi nekakav konkretan mjesečni onda plan, da se zna točno po tjednima što će se raditi, je li to nešto što je izvedivo? Pogledajte, što se tiče toga, od koordinacije same koje imamo, znači, gradski stožer... Na koji način komunicirate sa građanima, osim interneta? Komuniciram tako da i svaki dan primam. I da sam svaki dan svima u gradu. A možda neko glasilo prema svima? Komuniciram da sam otišao u svaki mjesni odbor. Komuniciram na način da mi recimo, evo neki ljudi koji me slušaju, u Nebojenu sam bio, bilo je najmanje 40 ljudi i s njima sam komunicirao. U Prnjavoru sam bio dva puta, najmanje je bilo prvi put 30, zadnji put po desetak 15 ljudi. Znači non stop sam sazivao ljude koji su bili najodgovorniji na punktovima, to su predsjednici mjesnih odbora i to su upravo oni vatrogasci, dobrovoljni vatrogasni društava, koji su komunicirali i rješavali probleme građana. Mislim, i ovo su jedno za mene najobičnije nebuloze ljudi koji su bili u toploj sobi i na Facebooku. U toploj tražili sobi, gospođa, da mi njima dajemo... Znači, prve dane, ja uopće ne skrivam i govorim istinu. Moja kuća i kuća mojih roditelja je dobila zelenu naljepnicu. Od traume i straha. Dopustite sam. Znam to. Pa znam da znate, vi sve znate. Sam spavala u autu. U užoj obitelji tetka mi je iskočila kroz balkonski prozor. Znači, kroz balkon je iskočila. Da smo čekali državu. Da smo čekali državu i da ne postoji moja obitelj, ona bi vjerojatno kao i mnogo građana Petrinje i Sisačko-moslavačke županije još uvijek čekala. Idemo vidjeti sada malo prema državi. Ne možete reći da sam sjedila u toplom domu kad puno ljudi znaju. Gospodine Horvat, vidimo kako to izgleda na lokalnoj razini. Ljudi su nezadovoljni, imaju jako puno pitanja, možda ih najviše muči neizvjesnost. Mislite li da ljudi zaista imaju pravodobne informacije, sve informacije, da se sad sve vodi nekakvim pravim redom na stradalom području? Evo, dozvolite mi, dakle, ja mogu čuti i razumjeti sve one koji danas žive na području Petrinje, Gline, Siska, okolnih sela. Obišao sam svako naselje, svako selo ponaosob. Tjedno, dva put ili tri put sam na sjednicama stožera. Mi smo u proteklih dva tjedna u kontinuitetu, u početku dva puta dnevno, u proteklih nekoliko dana, ujutro u 9 nakon analize i podijeljenih zadataka
napravi se obično tiskovna konferencija. Gospodin Tomo Medved je zadnju tiskovnu konferenciju imao sat i 15 minuta. Taksativno izrekao što je napravljeno, što će se napraviti, kojom dinamikom i tko su sudionici ovoga u tim svim inicijativama. Ja prihvaćam i odgovornost i činjenicu da pravodobno do svakog umirovljenika ili do svake kuće na Banovini ne može doći informacija. Ali sve ono što nam je na raspolaganju u smislu distribucije te informacije, mislim da koristimo. To je tisak, to je radio, to je televizija, to su društvene mreže. Rekao bi gospodine Horvat, s obzirom, evo, sami ste obišli sve te zaseoke, zaista do nekih ljudi jako teško dolaze informacije. Imaju jako puno pitanja na koje nemaju odgovore. Rekla bih da to možda ipak činjenica, ne biste rekli. Pa gledajte, ima jedno pitanje na koje ja nikako ne dobivam odgovor. Dakle, mi i danas imamo lokacije koje su pojedinačne, s kojima svi imamo probleme. Ja razumijem stanovnike tih lokacija. Oni u ovom trenutku imaju čvrsti stav da se sa tih lokacija neće maknuti. Mi danas na terenu imamo 20 geologa. Tih 20 geologa zaključno sa 14.2. daće nam treće izvješće i u jednom grafičkom prikazu struka će odlučiti gdje se neće smjet obnavljati i gdje se neće smjet graditi. Dakle, možda ćemo doći u situaciju da tih zaseoka ili tih izoliranih kuća na određenim lokacijama u budućnosti više neće biti. Biće to teške odluke, ali neće o tome odlučivati politika. Gdje ćete preseliti te ljude? O tome će odlučivati struka. A gdje biste te ljude mogli preseliti? Ono što politika danas radi. Dakle, mi smo pripremili i u Glini, i u Petrinji, i u Sisku lokacije koje su u ovom trenutku državno zemljište, ali smo ih dali na korištenje lokalnoj samoupravi, na kojima ćemo napraviti reciklažna dvorišta u trenutku kad intenzivno krenemo rušiti i sortirati taj otpad koji neće biti samo isključivo građevinski otpad. Dakle, sve to skupa poprima oblike jednog sustava i sa rušenjem se započelo. Sa onim objektima koji su danas u državnom vlasništvu i gdje država kao vlasnik daje suglasnost da se oni uklanjaju. Ja, evo, 10 dana kroz stožer napominjem da je u novom zakonu olakšana metodologija izrade elaborata uklanjanja takvih objekata, ali ono što je činjenica i ono bez čega se neće ići u uklanjanje građevine, bit će 100% suglasnost suvlasnika zgrade ili vlasnika obiteljske kuće ako ćemo je morati ukloniti. A isto tako, na lokacijama koje su nam poznate i u Petrinji, i u Glini, i u Sisku, imamo perspektivu unutar prostornih planova kreirati nova naselja i grubo zvuči, ali bit ćemo na to primorani. One ljude koji će imati lokacije na kojima se neće moći obnavljati ili graditi, dislocirati iz tih područja u okruženje urbanih sredina na kojima u prostornim planovima je definirana gradnja, prostori koji su već djelomično opredljeni sa infrastrukturom i gdje će tipski objekti vrlo jednostavno biti izgrađeni, odnosno ljudi možda već unutar 3 mjeseca dobiti svoj novi dom. Gospodine Berdajs, možda je pitanje za vas, hoće li biti ovo moguće, međutim najprije da vas predstavim. Vi ste u političkom smislu u principu nepoznato ime, nepoznato lice, ljudi vas znaju iz svijeta medija, dugogodišnji ste radijski urednik novinar, trenutačno urednik i suvlasnik Radio Siska. Međutim, ovdje večeras u emisiji ste kao nezavisni kandidat za župana Sisačko-moslavačke županije, ali delegirao vas je SDP jer vas oni podržavaju u vašoj kandidaturi. Koji su vaši razlozi za ulazak u političku utakmicu? Je li to ovo što smo upravo čuli sada u prvom dijelu emisije? Pa zapravo da, jer ovo što se sada događa u Sisačko-moslavačkoj županiji, u Sisku, Petrinji i Glini je zapravo nedopustivo. To je ono što mi gledamo 25 godina tamo i jednostavno moramo svi skupa biti svjesni da ljudi iz tog područja su doživjeli rat, da su izgnani sa svojih ognjišta, pa su onda 25 godina slušali priče o boljem životu, a zapravo su životarili. Prije svih izbora smo slušali da ćemo dobiti autocestu, sad ponovno prije izbora slušamo istu tu priču. I ljudi su umorni, ljudi nemaju više snage čekat,
a mi im jednostavno i na ovoj katastrofi pokazujemo to da oni moraju čekati da se donese ili ne donese zakon, da se napravi nekakvo kontejnersko naselje koje se radi kao da se radi Eiffelov toranj, da se pokupe cigle i žbuke sa ceste, da su prohodne te ulice. Jednostavno je to razlog zašto se stvari u toj županiji moraju mijenjati, jer ljudi tamo ne mogu čekati. Oni su željni točne informacije, konkretne informacije i konačno tog boljeg sutra, jer svi mi imamo jedan život i ne možemo ga provesti čekajući. A tamo se stalno nešto čeka. Nikad da ta Sisačko-moslavačka županija postane bajkovito predgrađe Zagreba, a zaslužila je. Podržavate li tu ideju da se ljudi sada presele i da se stvore nova naselja? Mislite li da je to realizivo? Pa, mi cijelo vrijeme ovdje sada pričamo o tome da li treba obnoviti, kako i kada treba obnoviti kuću ili nekakav stan. Mislim da to nije ključno pitanje, jer bit će kuća. Evo i Veliko srce Hrvatske koje i sada djeluje na tom području pokazuje da kuća nastane u tjedan dana. Riješit ćemo kuće. Bitan je opstanak i bitan je život u Sisačko-moslavačkoj županiji. Dakle, ja kao otac jednog tineđera moram znati, odnosno morao sam znati jučer kakva je njegova perspektiva na tom području. Da li će on imati školu? Kada će on imati školu? Da li će on moći obavljati ono što obavljaju svi dječaci od 15 godina u tom području? Da li će se moći vratiti svom normalnom životu? Ja sam morao znati što je sa mojim radnim mjestom, da bi uopće mogli razgovarati o kućama. Jer prazne kuće na tom području neće nikome ništa značiti, a mi takve informacije nemamo. Mi nemamo informaciju da Sisačko-moslavačka županija za ono ko tamo želi raditi 5 godina će biti bez PDV-a, primjerice. Tako. A to je način kako će se i sagraditi kuće i vratiti život u tu županiju i zapravo kako ćemo mi tamo... To je vaš prijedlog da se ne bude PDV-a? To je moj prijedlog, da. Je li to moguće, gospodine Horvat? Pa evo, ja žudno očekujem kolegu u politici da konačno i on postane kreator zakonodavnog okvira, da nešto prije toga nauči kako se do toga dolazi i kako se stvara zakonodavni okvir. Ja bih isto vrlo rado da se pukne prstom i svi oni problemi koji su se dogodili nakon potresa razriješe, ali postoje nekakve procedure koje se moraju ispoštivati. Mi smo ih isto tako poštivali u segmentu izmjena i dopuna zakona. Koliko god sam pritiskao na svoje suradnike na ministarstvu, radilo se i nepunih mjesec dana nakon potresa na prostoru Petrinje, Gline, Siska, Sisačko-moslavačke županije, mi smo imali kompletni zakonodavni okvir pripremljen. Dakle, ako povučemo paralele i neke druge nedaće koje su Hrvatsku pogodile, uključivo Gunju, sam Zagreb i zagrebačku okolicu, mislim da odaziv politike u stvaranju pravila ponašanja kroz zakonodavni okvir u segmentu pripreme obnove Sisačko-moslavačke, Karlovačke i drugih županija, jer će ovo biti jedan koncept koji će biti praktički proširen na grad Zagreb i 4 županije. Dakle, mislim da je politika promptno odgovorila. Mislim da su se one konfuzije koje su možda trajale dan ili dva nakon samog potresa počele uobličavati u jedno sustavno ponašanje. I ono što sam imao prilike, u što sam se na licu mjesta uvjerio. Dakle, segment stožer, koordinacija, sva ona tijela koja su dio stožera kroz 2 puta na dan koordinacije i razno razne privatne inicijative. Ali za se koje ja nemam odgovor. Zbog toga jer ih ne koordiniram i zbog toga jer nisu u sustavu vertikale stožera. Se događaju na način koji u ovom trenutku možda čak ni nitko ne kontrolira. Jer ja sam bio svjedok toga da su se na određenim lokacijama kao privatne donacije pojavili kontejneri, odnosno kontejnerske mobilne jedinice koje nisu bile dopremane na područje Sisačko-moslavačke županije u organizaciji stožera, nego su bile privatne donacije koje su se rješavale telefonskim pozivom. Gospodine Horvat, je li autocesta predizborno obećanje na novo? To ne znači da sustav ne funkcionira. Gospodine Horvat, je li autocesta predizborno obećanje na novo? Dakle, vlada gospodina Plenkovića je imala predizborno obećanje Pelješki most. Sjećate se koliko je priča bilo oko Pelješkog mosta? Vlada gospodina Plenkovića će ispuniti predizborno obećanje, povezati Hrvatsku i izgraditi Pelješki most.
europskim novcem. Obećali smo napraviti pristupne ceste. One se grade i rade i prije kraja mandata ove vlade one će biti puštene u pogon. Isto tako ova vlada obećava spoj Lekenika i Siska i ona će u 2 godine to i napraviti. Gospodine Ataliću, više od mjesec dana ste na terenu, vaše lice, doduše ne vidi se sad ispod maske, ali ono kojem ljudi već vjeruju nakon zagrebačkog potresa i čekaju vaše informacije sa velikim nestrpljenjem. Nakon više od mjesec dana, kakvi su vam zaključci za Banovinu? Pa, ja neću u politiku, ali mogu ovu stručnu stranu pokušati objasniti. Mogu reći da se stvarno cijela znanstvena zajednica, ne samo iz Zagreba, nego iz cijele Hrvatske, i stručna zajednica nekako skupila i pokušala pomoći ovom kraju. Stvarno nije lako. Znači, velika je katastrofa, to trebamo biti svjesni. Niko ne bi mogao reagirati dobro u ovakvoj situaciji. Definitivno trebalo je neke mjere pripremiti ranije, ali mogu reći da stvarno smo se svi skupili i svi želimo pomoći ovom kraju. I meni je ovako sa ove neke stručne strane to jako lijepo gledati. Evo, di mi imamo priliku primijeniti to naše znanje na pomoć nekome i pomoći građanima i institucijama. Kad će se znati definitivan popis i broj objekata koji će se morati rušiti? Pa mi pokušamo izbjeći taj dio. Znači, mi kad procjenjujemo prvenstveno sigurnost građana, tako da ovaj dio u rušenju pokušavamo zapravo skrenuti sa sebe i to je preuzelo Ministarstvo graditeljstva i propisalo je tih 10 koraka koji ja mislim da jasno objašnjavaju koji su sljedeći koraci. I mi, kad nas neko na terenu to pita, mi jednostavno samo preusmjerimo lopticu. Što biste rekli oko sada za Banovinu, koje su nekako najproblematičnije točke? Pa, ja mislim da treba početi što prije obnova. Znači, ovo što ste i ovdje vi spomenuli, i više puta se to, svaki potres uzrokuje iseljavanje. I to je nešto što svaka vlada, svaka politika zapravo mora uzeti u obzir i što prije krenuti u neku obnovu i što prije zapravo poslušati te građane i nekako ih pokušati zadržati na tom mjestu ili napraviti neki drugi strateški plan. Po meni to iseljavanje je ključni problem. Gospođo Popović, ljudi pa moraju biti svjesni, zasigurno su svjesni da život u kontejneru, nažalost, će ipak potrajati neko vrijeme. Kontejner je naravno spasonosno rješenje u ovom trenutku, ali nisu nikako pogodni uvjeti za život na duže vrijeme. Pa koliko su Petrinjci spremni dugo izdržati? Petrinjci uopće nisu spremni dugo izdržati, jasno i direktno. Kao što je gospodin Berdajs rekao, mi smo zaista na području Petrinje već pod traumom bili prije potresa. Kako od rata, tako znate sami od područja posebne državne skrbi. Znate svi da se jedan branitelj već oduzeo život. Govorimo o pravim ljudima, o ljudima koji imaju emocije. Zato kad me pitate koliko će izdržati, ja kažem neće izdržati. Zato sam apelirala i u otvorenom pismu gdje je vodstvo grada za moralnom podrškom. Ljudi su spremni ostati i trpjeti i dati zadnje atome svoje snage ako vide da taj lider ih moralno digne. Mi to nismo zaista doživjeli niti u jednom trenutku. Dobili smo izvješća koje su nas političari posjetili, da je došla donacija, da se ruši Petrinjka. Ali gospodine Dumboviću, da li ste istupili isključivo da moralno dignete stanovnike grada Petrinje? Mogu vas samo prije toga pitati, gospođo Popović, koliko bi ljudi ipak bili spremni u nekom razumnom roku živjeti na takav način? Što je za vas razumni rok da se iz kontejnera ponovno čovjek vrati u dom? Maksimalno 6 mjeseci. 6 mjeseci. Gospodine Dumboviću, 6 mjeseci iz vaše današnje perspektive, mislite da će to biti tako? Pa ja sasvim drugčiji sam tip i uopće ne želim ovo komentirati da Petrinjci nisu mukotrpni, da Petrinjci nemaju živaca, da nisu strpljivi. Petrinjci su kroz svoju povijest pokazali da smo ostali bez grada, da smo se vratili u svoj grad, da imamo tu jednu snagu mukotrpnosti. Ja ne želim ovdje ništa moralizirati niti pametovati, ali svi Petrinjci vrlo dobro znadu koliko sam ja njima bio podrška, ne samo prije potresa, nego i u samom potresu, koliko sam komunicirao sa ljudima. I ili se osjećate bio odgovorim što su ljudi nezadovoljni? Pa dio odgovornosti sigurno da moram preuzeti, ali svakodnevno susrećem ljude. Ni jedan predznak pogledom, riječju nisam doživio. Doživio sam samo od ovakvih koji su na Facebooku mene prije svega pljuvali na način koji uopće nije primjeren
a oni nek se pročitaju i vi se pročitajte slobodno što oni svi skupa misle o gradonačelniku Petrinje. Gospodine Dumbović, ne dopuštam da kažete da pljujemo jer u niti jednoj izjavi Facebooku... Koja bi, slušajte, vi imate svoj program, imate svoj stil, imate kampanju i ja to dozvoljavam. Izvolite, imamo sada još 100 dana do izbora, odite sa svojim programom i sa svojim... i komunicirajte mi sa svojim biračkim tijelom. Mi smo ne politička, mi smo zaista građani. Gledajte, mislim da vas to najviše boli, nemajte, zato vas, što dolazim i predstavljam frustraciju građanja sa terena. I učite mene o politici, pogotovo u Petrinji. Vi ste tamo samo isključivo zbog politike i politika vas je stvorila i organizirala, a ja neću sad prozivati ljude. Gospodine Dubović, ja sam čista Petrinka, nikad nisam bila niti ću biti vezana politički. Inicijativa smo građana. Građana, da li čujete, politike nema u toj riječi, građana koji izražavaju svoje nezadovoljstvo, ne da vam kontriraju iz čistog hira jer nemamo šta drugo pametnije raditi u životu, nego zaista apeliramo da način na koji se komunicira, način na koji se dijele informacije, što da ja kažem kad sam na terenu čovjeku koji živi u kući, dobio je zelenu naljepnicu za svoju kuću, a na toj kući je crvena. Šta da ja kažem čovjeku, kad se šta kreće raditi? I razumijete, o tome se govori, o konkretnim stvarima. Mi nismo tu da vas rušimo, da vas vrijeđamo. Mi smo tu da vam pokažemo, gospodine Dumboviću, može puno bolje. Možete više, možete istupiti kao taj lider. Pokažite malo više inicijative. Toliko je se slilo financija, ako ne sad, dignut petinu. Dajte gospodinu Dumboviću da odgovori, pa gospodin Berdajs, izvolite. Gledajte. Teško je to objasniti u sad 2-3 minute što sam ja govorio ljudima i na koji način sam komunicirao i što su ljudi sve od mene čuli. Vi želite, ispomenuli ste i prije potresa vrijeme koje nije bilo, ajmo reći vrijeme, optimizma i budućnosti. Ja sam siguran da smo kroz intervencijski plan, pilot projekat 5 gradova, ratom zahvaćeni, samo kroz jednu infrastrukturu dovukli skoro 500 milijuna kuna i 90% tih projekata završili. Kroz socijalnu, gospodarsku i društvenu infrastrukturu 200 milijuna. Projekti koji su 70% završeni. Petrinja je bila jedna od najvećih gradilišta u onom dijelu Hrvatske kad su u pitanju evropski projekti i evropski fondovi. Zahvaljujući timu kojeg sam izabrao, zahvaljujući i Vladi Republike Hrvatske, gdje smo iskomunicirali? I sad ću vam još nešto reći. Što se tiče autoceste, vjerujem. Vjerujem gospodinu Plenkoviću iz razloga što pred zadnju godinu mog mandata u Saboru, moj je uvjet bio dokumentacija i lokacijska i građevinska dozvola kompletna. Moj je uvjet kao 76. saborskog zastupnika, a to može potvrditi i gospodin Čačić, koji smo bili na kolegiju, da Sisak ide autocesta. Evo, to sam... Idem dalje prema gospodine Berdajsu. Gospodine Berdajsu, čuli smo sumnju vezano uz donacije. Vi dijelite isto te sumnje oko donacija. Ma ja zapravo želim reći da ovo što se sada događa je ono što se nije nikako smjelo dogoditi na području Sisačko-moslavačke županije, jer ti građani nisu... Ne, nego ova prepirka o tome da li postoje informacije ili ne postoje informacije, da li se dešava kakva krađa sa humanitarnom pomoći ili ne, tome je trebalo stati na kraj. Dakle, nije mi jasno da u 21. stoljeću ljudi koji su se toliko napatili na kraju moraju još smoći snage da bi osnovali nekakvu inicijativu, da bi došli do informacije. Oni su, znači ako nemaju informaciju, oni su sami. A to smo slušali da se neće dogoditi. Svaki stanovnik mora dobiti informaciju ako je to da ćemo imati novu školsku godinu u novoj školi, to se mora znati. Ako je pun Facebook, ako je pun Facebook toga da se dešavaju makinacije sa humanitarnom pomoći, onda je to trebalo prekinuti, trebalo je izvaditi papire i reći došlo je ovo, otišlo je ovdje. Građani su nestrpljivi i moraju znati za svaku kunu koja je došla u tu županiju
kuda je otišla i za što je potrošena. Idemo malo po informacijama ministarstva ili bilo čega. Gospodine Horvat, govori se dosta o rušenju. U subotu je pa više manje simbolično zapravo značen početak rušenja. Imate li plan rušenja? Čuli smo za situacije, jedna kuća zelena, pokraj nje naravno stoji crvena, ljudi ne znaju što će. Naši reporteri kada uđu u dvorišta, ljudi osnovno pitanje koje postavljaju, što će biti s kućama, kad će se rušiti kuće, krenule od stare vojarne i od Petrinjke, pa kad su kuće na redu? Dakle, ovako, evo, zamolba za suradnju i zamolba za pomoć. Dakle, ono što će nam sigurno trebati. Nijedan objekt, uključivo državno vlasništvo, a isto tako i privatno vlasništvo, neće se moći ukloniti, srušiti bez jednog jednostavnog elaborata kojem će vjerodostojnost dati izmjene i dopune zakona i nastup građevinske inspekcije, ingerenciju koju danas građevinska inspekcija nema, ako suvlasnici neće biti za to da se objekt ukloni. Dakle, ono što će nam sigurno trebati i u čemu nam sve ove građanske inicijative mogu jako puno pomoći, a isto tako i lokalna zajednica, odnosno lokalna samouprava. Dakle, mi smo na našoj web stranici prvo objavili vrlo jednostavne promidžbene letke na kojima se daju odgovori što ako mi je markica zelena, što ako mi je markica žuta, što ako mi je markica crvena. Dakle, svatko tko to pročita, mislim da mu je jednostavno i jasno koji je njegov prvi sljedeći korak. Isto tako, dali smo na našu web stranicu jedan jednostavni postupovnik, ovo o čemu kolega Atalić priča, kojih je to nekoliko koraka potrebitih da bi se radilo unutar zakonodavnog okvira. Dakle, ja se nadam da nitko ne razmišlja o tome da će se u segmentu ne samo rušenja, već i projektiranja obnove, odnosno izgradnje novih objekata, raditi po nekoj stihiji mimo minimalnih zakonodavnih, zakonom propisanih koraka zbog kojih smo utrošili ova 3 tjedna i koje smo pripremili. Dakle, zakon je na stolu, zakon je na web stranici. Možemo se mi s njime složiti ili ne, o njemu će se glasovati u petak. On će u petak biti izglasan, u ponedjeljak će biti u Narodnim novinama. Slijedom zakona potrebno je izraditi i postupovni akt, rekli bismo pravilnik, mi smo to nazvali program mjera. Ta isti program i mjera će biti na prvoj sjednici vlade, također usvojen. I nakon toga svaki građanin Sisačko-moslavačke županije, odnosno 4 županije grada Zagreba, dobit će potpuno transparentno ista prava, odnosno popunjavanjem zahtjeva dobit će odlukom pravo na popravak, odnosno subvenciju kod popravka stambenog objekta ili pravo na izgradnju zamjenskog. Ako se ta izgradnja zbog klizišta ili promjene sastava tla neće moći dogoditi na tom mjestu na kojem će biti uklonjena građevina, bit će definirano novo mjesto na kojem će se smjeti graditi, koje ćemo moći vrlo jednostavno opremiti svom potrebnom infrastrukturom i tipski projekti od 55, 70 i 85 kvadrata biti će ponuđeni stanovnicima koji će na to imati pravo. Uz jedan nadstandard gdje će svatko moći o vlastitom trošku nadograditi određene kvadrate jer će tipizirana gradnja biti montažna gdje neće biti problem sa projektantima dogovoriti sobu više ili dodatnih 20-40 kvadrata više stambenog prostora kao nadstandard, ali to će građani morati onda financirati sami. Puno detalja dakle, o kojima ćemo razgovarati kad ste me pitali, kad ste me pitali da li su naše, nazovimo to informacije, transparentno dostupne svim građanima na području koje je pogodio potres, ja smatram da da. Mi smo štampali 30.000 letaka koje kolege statičari svaki put kad zalijepe određenu markicu, ako ju zalijepe u zelenoj boji, ta isti letak daju građanima koji su dobili. Mi nismo dobili. Mogu samo. Svi su dobili u Petrinji, svi smo iskopirali. Evo, možda pitanje za gospodina Atalića, brzo nam curi vrijeme. Gospodine Ataliću, vi ste sreli užasno puno ljudi na terenu. Ruralno je stanovništvo u pitanju. Koliko njima znači informacija na internetu? Pa moramo priznati da prvo u tim, mnogim dijelovima uopće nema interneta. I vrlo ga je teško što nama predstavlja i problem kod pregleda.
ali ova inicijativa o kojoj ministar govori je nama jako pomogla, jer mi puno vremena trošimo na terenu objašnjavajući koji je, što meni to znači, koji je sljedeći korak. Tako da je još jedan korak gdje opet možemo gurnuti lopticu prema nekom drugom i pokušati što brže odraditi posao. Možda ova atmosfera ovdje koju ste imate i vidite da su ljudi zapravo nervozni i žele neka rješenja, to je ono što se mi susrećemo svaki dan na terenu. I još gore zapravo je ljudi nas možda nekako identificiraju i sa politikom i sa nekim drugim prethodnim razmiricama, tako da ljudi koji su na terenu stvarno im je jako teško, posebice u ovim trenucima kad je već prošlo mjesec dana i ljudi čekaju i nestrpljivi su. Velikih mjesec dana zapravo u njihovom životu. Veliki mjesec dana, ali treba biti stvarno svjestan da smo mi odradili 26.000 pregleda. To smo u Zagrebu trebali 3 mjeseca. Ono što sam prethodno rekao, stvarno ljudi su prepoznali, struka je prepoznala potrebu u ovom kraju i stvarno se digla pomoć. Idemo pogledati što su kazali gledatelji na Facebook stranici Otvorenoga, pogledajmo njihova razmišljanja. Valentina Bosak, bit će to dugi zahtjevan proces, život mora teći dalje. Najveći problem je što će mnoge obitelji otići iz tog kraja jer u očekivanju Godoa, odnosno zakona o obnovi njegove pravilne primjene, mnogi će izgubiti strpljenje i interes i onda će te obnovljene kuće zjapiti prazne. Bit će to grad duhova u novom ruhu. Žarko Mula, glavni problem spora administracija koja onda sve odgađa, a to vodi do malodušja, depresije, bezizlaznosti, besperspektivnosti i na kraju odlaska mladih ljudi i njihovih obitelji. Jakša Tomić, veliki je problem kao i do sada netransparentno financiranje, loša organizacija samih radova i kronični nedostatak radne snage. Samir Piralić, najveći problem je to što su izbori tek u 5. mjesecu, pa će radovi uzeti maha otprilike 14 dana prije lokalnih izbora. Ivica Beškara, uvijek je glavni problem nesposobnost odgovornih, jednostavno nije iskorišten silni potencijal onih koji su došli pomoći, a sa odmakom vremena njihov će entuzijazam opasti. Ponavlja se stara priča o lavu koji vodi miševe i mišu koji vodi lavove, Banovina nije imala lava, a nema ga ni sada. Max Kosijek, problem u obnovi bit će raščišćavanje vlasničkih odnosa i utvrđivanje nositelja investicije. Potrebno je pojednostaviti dobivanje građevinskih dozvola sa svim suglasnostima. Obnova na rubnim i ruralnim prostorima treba teći brzo, tako da kuće mogu biti tipska, modularna rješenja montažnih sustava. Evo dosta konkretna razmišljanja. Idemo prema kraju emisije. Gospođo Popović, vi prvi, otprilike svako imate negdje malo manje od minute, pa nemojte biti preširoki. U ovom trenutku što je najvažnije za građane Banovine? Najvažnije ono s čim smo i počeli, znači komunikacija. Mi zahtijevamo zaista jednu otvorenu komunikaciju. Kao što je gospodin Berdajs rekao, do ovoga uopće nije trebalo ni doći. A ponavljam, nismo politički vezani. Ovdje sam zaista predstavnik građana koji su frustrirani i koji gledaju i u gradonačelnika, a i u državu, a i sve što se događa vezano za izbore sa velikom skepsom. To su ljudi koji su već istraumatizirani, koji su zaista sad na vazi da li da ostanu u Petrinji ili da idu živjeti u neki drugi grad. Hvala vam lijepa. Gospodine Ataliću, koju zamku treba izbjeći u obnovi? Pa ja bih ukazao na jednu činjenicu koju vezuću se na onaj pritisak koji imaju inženjeri na terenu, a vezan je za zakon o obnovi. Zapravo ova naljepnica koju mi dajemo građanima nije presudna za obnovu, nego u obnovi je, ima dio elaborata koji se izrađuje i on definira u kojem smjeru će ići obnova. Tako da to je nešto što građani trebaju biti svjesni, to je jedan od ovih koraka koji je objašnjen, a s tim ja se nadam da ćemo smanjiti pritisak na nas. Hvala vam lijepa, gospodine Berdajs, Banovima. Što je sada ključno za Banovinu? Pa ključno je to da se zna za svaku kunu gdje je utrošena, od kud je došla i kuda ide i da se omoguće ljudima radna mjesta. To je ključ svega. Naravno, potrebna je informacija precizna, točna, nedvosmislena i kristalno jasna. Kao primjerice, zašto mi rušimo Petrinku, da li ju rušimo ili ne rušimo. 25 godina su nas uvjeravali da mi ne možemo imati trg jer su koje kakvi razlozi. Danas se ta robna kuća ruši prva i to je pitanje u Petrinji. Da li se treba rušiti, da li se ne treba rušiti, zašto se ruši prva? Na to informacija nemamo. Hvala lijepa, gospodine Dumboviću. Pa gledajte, kad su se mi kao 3 Petrinjca našli, 3 Petrinjaca našli u Otvorenom, i gdje je tema jedna Petrinka koja nije bila u funkciji 25 godina, osim što smo za Lovrenčevo pucali vatrometi za Novu godinu. Druge funkcije nije bilo. Jedna od sporova je bio uvijek i najveći problem država i sam Gavrilović. 20 godina se vodio spor, upravo zbog toga i 100 puta sam znao reći da ne možemo imati trg hrvatskih branitelja, prije svega koji je dostojan hrvatskih branitelja, iz problema imovinskih odnosa. Vrijeme je pri kraju, 2 rečenice, Banovina, što je treba? Banovini, siguran sam u Banovinu, na opstanak stanovništva
koji je hraban i mukotrpan. Mi što radimo danas na Banovini, upravo je to da bi čovjek ostao. Hvala vam lijepa. Vjerujem u svakog čovjeka koji je danas tamo i vjerujem da će kroz budućnost se pokazati da će možda jedva otići 10% ljudi. Hvala lijepa, gospodine Horvat. Što jamčite svim ljudima koji su sada tamo, kad će moći u svoje nove domove? Dakle, ako dobim priliku reći svoju završnu riječ, moja završna riječ je identična vašem zadnjem SMS-u građanina koji je na to odgovorio. A evo, i ponuda i poziv, ako mi date prilike na Sisačkom radiju u sat vremena odgovoriti na sva ova pitanja konkretno, možemo se dogovoriti, doći ću u Sisak i biti vaš gost. Imamo termin? Ima. Dobro. Hvala vam svima što ste bili gosti Otvorenoga. Naravno, govorit ćemo još puno o Banovini, čekamo izglasavanje zakona, a nakon toga i sve konkretne poteze koje će slijediti. Želim vam ugodnu večer uz program Hrvatske radio televizije.